I meta pitanja su možda dakle najstariji, najiskusniji dio NLP-a i održale su se svo ovo vrijeme. Zapravo se radi o nizu obrazaca koji nam omogućuju da propitamo ono što smo izbrisali, iskrivili, izgeneralizirali. I ne možemo mi brisanje, generalizacije, iskrivljavanja spriječiti, one se događaju. Međutim, kad se nađemo u nekoj situaciji da nas nešto sprečava, da ne možemo dalje, da se jako mučimo oko nečeg, dobro je samima sebi postaviti meta pitanja, a naravno dobro ih je postaviti i drugima. Pa jedna situacija koja u poslu može biti jako značajna. Recimo da smo bili na sastanku i nešto smo se dogovorili, odnosno recimo da ste vi vodili sastanak, da ste ljudima objasnili što bi trebalo, dogovorili sljedeće korake i vrlo često mi na kraju pitamo jel svima sve jasno ili jeste li razumjeli što sam ja vama sad rekla. I to zvuči sjajno, pitamo ljude. Međutim, tu se otvara jedan bezdan mogućnosti. Idealno je da su nas ljudi razumjeli i da kažu da i sve dobro. Postoji i druga mogućnost, da nas nisu razumjeli, da su svjesni toga da nas nisu razumjeli i da onda kažu ne, nije mi jasno to i to. Međutim, ono što su još mogućnosti i često se događaju. Prvo, da su nas ljudi razumjeli krivo ili na drugačiji način nego što smo mi zamislili, a da oni toga nisu svjesni. I reći će nam da, sve razumijemo, sve je jasno. Međutim, moglo bi se dogoditi, kao što sam dala prethodni primjer, da stvari zapravo pođu krivim putem. Druga je mogućnost, da nas ljudi nisu razumjeli, ali se ne osjećaju ugodno, sigurno, ili ne misle da je baš dobro došlo da pokažu da nisu razumjeli, boje se da ne ispadnu glupi, možda misle da bi morali to razumjeti i onda kažu da, iako su svjesni da nas nisu razumjeli i da im nije potpuno jasno što smo htjeli. I onda tu dođe onako u zagradi tekst, a valjda neko od kolega razumije ili valjda ću se nekako snaći. I sve je krenulo od pitanja koje nije meta pitanje, a to je jesmo li se razumjeli. Puno bolje u takvim situacijama, dakle kako si možete samom drugačijom promjenom, znači jednim meta pitanjem, pomoći je da pitate ljude kako ste vi ovo razumjeli. To je još zovemo i otvoreno pitanje, dakle daj ljudima mogućnost da zaista kažu što su i kako shvatili ono što smo im mi pričali. Drugo pitanje može biti ok, kako biste vi sad na temelju toga što ste od mene čuli napravili sljedeće korake? Što biste poduzeli? Kako zamišljate da bi sad to moglo izgledati? Ovisno naravno o sadržaju. Dakle, probajte izbjeći pitanje jeste li razumjeli, je li vam sve jasno i postavljajte konkretnija pitanja. Kako ste vi to shvatili, što biste na temelju ovog sad učinili i slično. Može uštediti puno vremena i novaca, evo tako ću samo reći.